Uloga medija je zapravo nemjerljiva. Bez adekvatne medijske popraćenosti bilo kojeg sporta javnost kao i pokrovitelji neće ni znati da se nekakav sport događa, da se odvija nešto zanimljivo u nekakvom sportu. Tako da mediji su sasvim sigurno nezaobilazni dio u praćenju bilo kakve sportske aktivnosti. Mediji su takozvana spona između sporta, u našem slučaju hokeja, i javnosti. No hrvatski mediji imaju vrlo malo tržište na kojem se bori mnogo portala, magazina, specijaliziranih medija i tako dalje. Oni obrađuju mnoge teme, ali je hokej nekako uvijek bio na marginama. Ne bih mogao reći da sam zadovoljan načinom na koji se hokej kao sport pratio, pogotovo hrvatski hokej. Čak i neki specijalizirani sportski mediji su jako sporadično pratili hokej do prije 2 godine. Ulaskom Medveščaka u EBEL ligu status hokeja u medijima uvelike se poboljšao. To je sjajna zapravo vijest za sve i hokejaške radnike i ljubitelje hokeja da imamo preko nastupa Medveščaka u EBEL-u imamo jednu sjajnu priliku da populariziramo sport. U toj popularizaciji hokeja portal HR Hokej odrađuje vrlo velik posao. Pa onako, po našim procjenama mislim da smo sa hrvatskim hokejaškim portalom omogućili ljubiteljima hrvatskog hokeja kao i hokeja općenito da imaju jedan medij koji će ih pravodobno informirati o događanjima u hrvatskom hokeju, kao i o hokeju općenito. Mnogi bi se svjetski mediji potpuno začudili kada bi saznali da hokej na ledu tek sada ulazi na velika vrata u Hrvatsku. Skandinavski, ali pogotovo sjevernoamerički sportski mediji hokej prate svakodnevno. Uz visoku praćenost, hokej je u svijetu vrlo komercijalan i profitabilan sport. Takav način komercijalizacije hrvatski će hokej još malo pričekati, ali za lošu praćenost ovog sporta nisu krivi samo mediji. Mislim da svakako klubovi moraju napraviti iskorak prema medijima. Znači oni sami moraju tražiti kontakt s medijima, moraju informirati medije kako specijalizirane, tako i one općenite o svojim aktivnostima. Naše iskustvo oko praćenja hokeja i klubova zaista je izvrsno. Sve koje smo kontaktirali htjeli su razgovarati s nama, zato i nismo imali nikakvih problema. Tako ćemo i dalje nastaviti biti što bolja poveznica hrvatskih hokejaških klubova i svih vas koji ih toliko volite.